Pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Audi A5 iz 2019. godine sa pređenih 117.000 km. Vozilo nam dolazi sa 2.0 TDI dizelskim motorom snage 110 kW, oznake 35 TDI. Vozilo je u odličnom stanju, karoserijski maksimalno očuvano. Uočio sam jedno manje oštećenje na prednjem braniku, sve ostalo je stvarno maksimalno očuvano. Od opreme bih istaknuo prednja LED svjetla, prednji parkirni senzori, aluminijski set felgi 19 cola, gume su nove, stražnje su tonirana stakla i sa stražnje strane imamo stražnja LED svjetla, stražnji parkirni senzori i stražnja parkirna kamera. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka, sve do nekakvih 150 do 200 mikrona je tvornički lak, iznad toga je naknadno lakirano. U S-Line paketu opreme dolazi i sa S-Tronic automatskim mjenjačem. Električno otvaranje GPEK-a. GPEK klasični kod A5, prostran, stvarno stane dosta toga. Peta vrata puno znači. Stražnja klupa u kožnoj izvedbi, djeljiva je. Ovdje imamo središnji naslon za ruku sa dva cup holdera i ovdje još imamo i dodatni pretinac. U sredini imamo individualni klima uređaj. S prednje strane sjedišta su elektronski podesiva, a na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje, sklapanje i grijanje retrovizora. Odrezani sportski S-Line volan. Ispred nas nije uopće niti izlizan ko novijev. Ovdje imamo F1 papučice za mijenjanje brzina. Tempomat nam je s lijeve strane iza volana. Digitalna instrument ploča. Odmah nam je navigacijski sustav tu upaljen. Isto tako s desne strane nam se zrcali isto tako navigacijski sustav. Dvozonski automatski klima uređaj. Modovi vožnje, start stop, sustav protiv proklizavanja, park assist i gasimo ovdje ekran. USB-A priključak, utikač za 12 V. Ovdje ispod rukonaslona imamo za punjenje ključa i bežično punjenje mobitela. Dodatni još USB-A priključak i AUX utrk. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka, tako da vozilo je stvarno uredno, niti na instrument ploči nema nikakvih znakova upozorenja, tako da vozilo je za svaku preporuku, odlično je opremi, dolazi s ove prelijepe felge aluminijske, tako da vozilo će biti dostupno danas na Neostar stranici, za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti prisutan nema inspektor sa vama, prođemo sve detaljno, uz auto ide 12-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju, pa se vidimo.